objavila nam se slava Gospodnja i uvijek će se objavljivati među nama, dok on ponovno ne dođe. U tijeku i rasporedbi vremena spominjemo se i živimo od tajstva spasenja. Središte čitave liturgijske godine vazmeno je trodnevlje našega Gospodina raspetog, ukopanog i uskrslog, a vrhunac mu je nedjelja uskrsnuća 31. ožujka. Svake nedjelje tog tjednog Uskrsa Sveta Crkva uprisutnjuje ovo veliko tajstvo u kojem je Krist pobjedio grijeh i smrt. Od vazma proistječu svi sveti dani. Korizma počinje na pepelnicu 13. veljače. Uzašašće Gospodinovo je 9. svibnja. Nedjelja pedesetnice, to jest duhovi, 19. svibnja. A početak došašća u nedjelju 1. prosinca. I na blagdane presvete Bogorodice, apostola i svetih, te na spomen vjernih mrtvih, Crkva na svom zemaljskom putu navješćuje Gospodnje vazmeno tajstvo. Kristu koji bijaše, koji jest i koji dolazi, Gospodaru vremena i povijesti, neprolazna slava u vijeke vjekova.